Na čak dvije lokacije u Lekeniku i Maloj Gorici svečano je obilježen početak radova na izgradnji magistralnog vodoopskrbnog sustava Petrinja-Lekenik. Mi sad rješavamo problem star 40 do 50 godina, kad je građana vodoopskrba Kupa, potpisan je samoupravni sporazum o tome da će i općina Lekenik, koja je udjelčar, znači, u toj vodoopskrbi i u vodovodu Sisak, riješiti se, znači, problem njihove vodoopskrbe. Evo, dočekali smo je današnji dan, problem će biti riješen po meni najkasnije do 6. mjeseca iduće godine, a ja mislim da će voda poteći možda čak i prije nove godine. Ovoga svega ne bi bilo, da kažemo ni sada, da nije bilo domaćih ljudi, znači prvenstveno privrede Petrinja, njihovog, kako ja znam reći, tvrdoglavog direktora koji je bio toliko tvrdoglav i pored svih trzavica koje smo imali, ovaj objekat je započeo. Partneri u ovom projektu su uz petrinjsku privredu i općina Lekenik, grad Petrinja te Sisačko-moslavačka županija. Ovo su dobra djela, ovo su djela koja se pamte i siguran sam da će grad Petrinja pokazati i pokazuje sa infrastrukturom da smo vodeći i da smo lider u našoj županiji. Vjerujem da je župan na to ponosan i da ćemo zajedničkim radom ići dalje. A ono što je meni interesantno kao gradonačelniku, da naše komunalno poduzeće i komunalac i privreda ne ostaju zatvorene u svoje okvire, moraju ići van i tu smo distributeri, moramo zarađivati novce, iskoristiti ono što je najvažnije, a to su prirodni resursi koje su nam Bogom dani. Evo, i neka to bude voda, neka to bude odvodnja i siguran sam da, evo, ovaj projekat neće stati. Za općinu Lekenik ovaj projekt znači daljnji razvoj ne samo sustava vodoopskrbe. S ovime mi dobivamo razvoj, znači, vodoopskrbe na cijelom području općine Lekenik, gdje se trenutno projektira aglomeracija Lekenik i voda i kanalizacija za cijelo područje općine Lekenik. Procijenjena vrijednost projekta je od 15 do 20 milijuna eura. Vjerujem da će se za nekakvih godinu dana krenuti u realizaciju tog projekta. I naravno, znači, gospodarski razvoj općine Lekenik, gdje ćemo mi moći, znači, uz vodu, bez vode naravno i kanalizacije, mi dalje ne bismo mogli razvijati našu općinu, a ni evo poslovnu zonu pored koje se nalazimo, čiji evo završetak radova se očekuje narednih dana i dolazak naravno prvih investitora. Mislim da je dobro kada napravimo neke korake, korake koje su prije svega civilizacijska abeceda, koraci koji pokazuju na kraju i u jednoj maloj, možemo reći, ponekad svađi kada profitira nešto što ne bi trebalo biti uopće tema, a to je komunalna infrastruktura. Ovo je primjer jedne dobre prakse koji bi trebali i drugdje na drugim mjestima koristiti kako bi poboljšali kvalitetu života naših građana, pogotovo u ruralnom dijelu općine Lekenik i grada Petrinje. Budući magistralni vod u dužini 18 km povezat će središte Petrinje i Lekenika, a vodu će dobiti i Mala Gorica i Brest, naselja sa više od 1000 stanovnika. Smatram da sve snove koje su ljudi ovdje imali, da upravo sa ovom jednom dobrom gestom ćemo pokušati vratiti. Vratiti ono što ne bi trebala biti u budućnosti tema. Tema da imaš vodu, da imaš infrastrukturu, da imaš odvodnju. To definitivno mnogi civilizirani gradovi, mnoga civilizirana mjesta o tome ne pričaju. Danas mislim da je napravljeno dobro djelo. Koliko se ozbiljno pristupa ovom projektu potvrđuje i podatak kako je ugovor o građenju magistralnog vodoopskrbnog cjevovoda Petrinja-Lekenik potpisan samo 3 tjedna prije početka radova. Izgradnjom ovog cjevovoda petrinjska privreda kao distributer prvi puta prelazi na lijevu obalu Kupe. Kada smo se našli u tom projektu, uvijek je problem kako nešto isfinancirati, kako ćemo ti 10% realizirati. Evo, 1/3 smo preuzeli mi, 1/3 smo je preuzeo Lekenik i 1/3 je preuzela županija. Što znači u ti 10% je investicija negdje oko, ajmo reći, 1,5 milijuna kuna. I svako je uzeo jedan dio kolača od 500.000 kuna kako bi napravili taj magistralac. Ostatak sredstava za ovu veliku investiciju u iznosu većem od 15 milijuna kuna u 90%-tnom iznosu osigurano je kreditom Hrvatskih voda iz europskih banaka EIB i CEB. Zahvaljujem se ovdje direktoru privrede koji je sa zajedničkim, možemo reći, politikama smo napravili ono što nije napravio niko u Hrvatskoj.
mi smo imali 50% kapaciteta vode koje smo kupovali od vodoopskrbe Kupa. Sa ultrafiltracijom smo napravili ono što je jako važno, da imamo 100% svoje izvore, smo iskoristili i mi imamo 1/1 svoju vodu.